Izbor ljepote Kraljica Hrvatske donose vam Grad Rovinj, Turistička zajednica Grada Rovinja, Kanaan, Poliklinika Rotim, Iločki podrumi i Poliklinika Medikol. Dame i gospodo, dobrodošli na izbor Kraljice Hrvatske za Kraljicu svijeta. Kroz program će nas voditi Zlata Miksušec i Mario Sedmak. Malo podrške, nama treba. Dame i gospodo, drage gledateljice i gledatelji, dobro vam večer i evo još jednom dobrodošli na finalni izbor Kraljice Hrvatske 2022. za Kraljicu svijeta. Dobro večer svima. Ovo je, ako niste znali, najstariji izbor ljepote. Večeras imamo priliku sudjelovati u odabiru najljepše djevojke koja će postati Kraljica Hrvatske za 2022. godinu i ponijeti krunu iz grada koji je višestruki i ovogodišnji šampion turizma. Čast nam je pozdraviti predstavnike grada Rovinja na čelu s gradonačelnikom, profesorom doktorom Markom Palijagom i čestitamo mu na ovoj veličanstvenoj tituli šampiona turizma. Veliki pljesak! Čestitamo! Naš ocjenjivački sud, odnosno žiri, koji možete vidjeti s naše desne, odnosno vama s lijeve strane, večeras će imati nimalo lagan zadatak, jer će među 12 prekrasnih djevojaka trebati odabrati samo jednu koja će nastupiti na izboru za Kraljicu svijeta. Dakle, večeras samo jedna će ponijeti titulu i krunu Kraljice Hrvatske 2022. I znaš, Zlata, već na početku imamo jednu ekskluzivu, pa ću sada mikrofon prepustiti predsjednici direkcije Kraljice Hrvatske, gospođi Nataliji Brkić. Natalija, izvoli. Hvala, Mario. Pozdravljam sve prisutne kao i gledatelje, hvala. Ekskluzivno najavljujem i objavljujem da smo postali vlasnici svjetskog izbora ljepote Kraljica svijeta, Queen of the World. Tako je. I sada mi odlučujemo kojoj ćemo državi dodijeliti pravo i licencu izbora Kraljice svijeta, Queen of the World. Eto, velika čast za Republiku Hrvatsku. Mislim da možemo još jednom zapljeskati tome. Zato ja mislim da su djevojke već jako nestrpljive, se slažeš? Čuješ to? Osjećam vibraciju. Da, mislim da ih možemo pozvati, da nam se pridruže. Prekrasne djevojke izlaze na pozornicu i blistaju, kao što možete vidjeti, u raskošnim vjenčanicama salona vjenčanica Nikolina, koji već punih 30 godina na 14 pomno odabranih lokacija u Hrvatskoj i dvije lokacije u Austriji nude vjenčanice najluksuznijih svjetskih brendova uz kraljevski tretman i profesionalnu uslugu. A sada, cure, da vas vidimo. Pod rednim brojem 1 dolazi nam Ana Mišan. Pod rednim brojem 2 s nama je Josipa Hadrović. Redni broj 3, Ema Široki.
Za prekrasne svečane frizure pobrinuo se frizerski salon Gea iz Rovinja, a za prekrasan svečani make-up zaslužan je Calgary, talijanska škola mode i dizajna. Da, da, to se vidi. Pod rednim brojem 4 je Ela Štampar. Rednim brojem 5 s nama je večeras Marija Horvat. Šesta na redu je Ana Lambaša. Molim vas, pozdravite i Luciju Mišan koja nam stiže pod rednim brojem 7. Luci, pod rednim brojem 8, Leonarda Kokanović. Deveta finalistica večeras će nam se predstaviti i Korina Marać. Irena Jakičić nosi broj 10. Nasmijana i vesela, s rednim brojem 11 tu je i Marta Tošić.
Posljednja finalistica, ali samo po broju izlaska, redni broj 12, Ana Bakula. I moramo reći pri kraju, koliko želite zablistati poput kraljice, jedini siguran odabir na vaš najvažniji dan u životu su saloni vjenčanica Nikolina. Djevojke, hvala vam. Djevojke će se pripremiti za sljedeći izlazak koji će biti u kupaćim kostimima domaće modne kuće Pletix, a mi ćemo uživati u atraktivnom nastupu plesnog kluba Megablast. Da, Zlata Megablast je jedan od najtrofejnijih klubova u Hrvatskoj, a njegovi članovi su višestruki, državni, europski i svjetski prvaci. Molim Megablast. Vas, pljesak za Megablast. Poslije atraktivnog nastupa Megablasta slijedi još jedan atraktivan nastup. Dakle, nijedan izbor ljepote ne može proći bez glazbenih gostiju, pa tako neće biti, vjerujte, ni večeras. Molim vas pozdraviti jedan od najpopularnijih pop dance sastava u Hrvatskoj, Feminem. Nemoj mi biti prijatelj, to mi nije utjeha, samo loša ponuda. Neću to potpisati, jer bez tebe disati je kriva odluka. Obećao si da mi smo priča koja nema kraj. Sve suze tvoje, nek budu moje, ako si kriv,
me ne osude, ako svijetu zafali ljubav, evo me tu za nek moju posude, jer ovaj dan dva put osvaja. Obećao si da mi smo priča koja nema kraj. Sve suze tvoje nek budu moje, ako si kriv nek me ne osude, ako svijet cure, ovo je bilo lijepo, a prije sljedećeg izlaska djevojaka predstavit ćemo i naš ocjenjivački sud, odnosno žiri. Odete Sapač, direktorica turističke zajednice grada Rovinja, višestrukog šampiona turizma. Ona je ujedno i predsjednica žirija. Pozdravimo je. Svaka čast. Zoran Krajinović, odvjetnik, odvjetničko društvo, Krajinović i partneri. Ivanka Rajković, ravnateljica Poliklinike Medikol. Zvonko Popović, vlasnik Kanana Kralj Čipsa. Vesna Žugović, ravnateljica Poliklinike Veir. Martin Georg Holm, gradonačelnik njemačkog grada Leonberga. Willkommen. Natalija Brkić, predsjednica direkcije Kraljice Hrvatske. Nju ste već vidjeli. Jure Mihaljević, kralj hrvatskih vina, vlasnik Iločkih podruma koji su proizveli vino i pjenušac Kraljica Hrvatske. Sami kraljevi večeras u žiriju. Dobro. Josip Grubeša, ministar pravde Bosne i Hercegovine. Paško Dodić, vlasnik Zlatarnice Dodić, najpoznatije zlatarne u Hrvatskoj. Lenarta Spajić, još uvijek aktualna kraljica Hrvatske. Mario Malović, primarius, doktor specijalist opće i plastično-rekonstruktivne i estetske kirurgije. Sanja Faber, predstavnica austrijskog brenda cipela Hegel.
Igor Franković, vlasnik i direktor radija Rovinj FM i predsjednik regija Hrvatske udruge radija za Istru, Primorje, Gorski Kotar, Liku i Dalmaciju. I Andrej Schilling, jel to bio hu? Poduzetnik i vlasnik brenda Aquavel Skincare. E da, svjesni ste da budući da u žiriju imamo ministra pravosuđa, očekujemo najpravednije glasanje ikad. Ako sad neće biti, neće biti nikad. A dok se djevojke pripremaju za svoj sljedeći izlazak, pogledajmo i prekrasnu video razglednicu domaćina finalnog izbora Kraljice Hrvatske. Ovim putem želimo zahvaliti gradu Rovinju i turističkoj zajednici grada Rovinja na dugogodišnjem gostoprimstvu finalnog izbora Kraljica Hrvatske za Kraljicu svijeta te na ovoj iznimno uspješnoj suradnji. Hvala. Pogledajte. Thank you.
Eto kako je lijepo i zašto smo sretni što se uvijek vraćamo u vam. Djevojke su spremne za sljedeći izlazak u, rekli bi, neki najzanimljivijim izdanju, a to su kupaći kostimi domaće modne kuće Pletix. Djevojke nose naočale svjetski poznate kuće Cherry Hill. Molim žiri da obrati pozornost i za vrijeme ovog izlaska pažljivo, kompetentno, koncentrirano. Pravedno. Tu je ministar pravosuđa, ne sumnjam da će biti pravedno. Naše djevojke, kojima bi trebala i mala podrška pljeskom. Ovo je uz razgovor možda najteži izlazak naših djevojaka. Ali one to s lakoćom rade, vidi osmijeh na licu. Vi ćete im pomoći svojom podrškom, kao i do sada. A mi ćemo lagano krenuti. Dakle, pod rednim brojem 1, Ana Mišan. Studentica odnosa s javnošću i studija medija za sebe kaže kako je pozitivna, društvena i komunikativna osoba, teži u životu ostvariti najbolju verziju sebe, njezin je cilj baviti se onim što voli. Hvala Ana. Pod rednim brojem 2 predstavlja se Josipa Hadrović, diplomirana ekonomistica. Radi u IT kompaniji i bavi se marketingom na društvenim medijima. Za sebe kaže da je komunikativna, nasmijana i ambiciozna osoba. U slobodno vrijeme voli putovati i fotografirati. Pod rednim brojem 3 stiže nam Ema Široki. Pozdravimo Emu. Učenica ekonomske škole, vrlo je kreativna, simpatična i ambiciozna osoba. Voli putovati i stjecati nova iskustva. Njezina velika strast je moda, te se u tome okružju želi i ostvariti. Ema, hvala. Sad ćemo pozvati Elu. Ela Štampar pod rednim brojem 4. Po zanimanju je medicinska sestra. Sebe opisuje kao vrlo optimističnu i otvorenu osobu. Voli trenirati i svoje slobodno vrijeme najčešće provodi u prirodi. Cilj u životu joj je postati uspješna žena. Broj 5, Marija Horvat. Magistrirala je novinarstvo na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. Radila je kao novinarka i televizijska voditeljica. Aktivno je obnašala funkciju direktorice nogometnog kluba. U slobodno vrijeme bavi se modelingom. Eto, žena s kojom možemo pričati o nogometu. Pogotovo u ovo vrijeme, vrlo bitno. Marija, hvala. Ana Lambaša nam je sljedeća pod rednim brojem 6. Mlada, vesela i humoristična studentica turizma na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu. U slobodno vrijeme bavi se fitnessom i bicikliranjem, a u budućnosti se vidi kao osnivačica turističke agencije. Pod rednim brojem 7 je Lucija Mišan. Studentica je filmskog, televizijskog i multimedijskog oblikovanja. Sebe bi opisala kao vedru i pristupačnu osobu. U budućnosti bi se voljela baviti fotografijom i snimanjem.
Pod rednim brojem 8 stiže nam Leonarda Kokanović, studentica radiološke tehnologije. Sebe smatra optimističnom i veselom osobom i veliki je ljubitelj putovanja, pa jednoga dana želi proputovati svijet. Broj 9 je Korina Marač. Korina je studentica fizioterapije. Sebe bi opisala kao zabavno inteligentnu osobu. Želi postati što mudrija i kompletnija osoba za što više životnog iskustva. Srednjim brojem 10 s nama je Irena Jakičić, koja ima najglasnije navijače. Irena je apsolventica komunikacijskog menadžmenta, radi na velikim projektima, te se već sada smatra uspješnom u svojoj domeni. Za sebe kaže da je uporna i spremna učiti nove stvari. Pod rednim brojem 11 stiže na Marta Tošić. Studentica je Pravnog fakulteta. Povremeno radi i volontira. Sebe bi opisala kao zabavnu i karizmatičnu osobu. Želja joj je postati sutkinja. I večerašnja posljednja kandidatkinja pod rednim brojem 12 je Ana Bakula. Ana je studentica druge godine učiteljskog fakulteta. Sebe bi opisala kao komunikativnu, druželjubivu i veselu osobu. Trenutni joj je cilj raditi na sebi da postane uspješna poslovna žena. Dame i gospodo, bile su to sve naše kandidatkinje. Lijepo molim jedan veliki pljesak za hrabrost, samouvjerenost i ove divne osmjehe. Vidimo, neki iz žirija još uvijek pišu. Tako treba. Djevojke, hvala vam, hvala i žiriju koji je, vidimo, već obavio ovaj zadatak, težak zadatak, i upisao svoje ocjene, pa ćemo uskoro imati rezultate prvog glasanja. Tako je, a dok čekamo rezultate, pogledajmo video razglednicu Poliklinike Rotim i specijalne bolnice Neurospin, koji su službene bolnice Kraljice Hrvatske. Izbora za Kraljicu Hrvatske.
smo da djevojke zbilja imaju prvoklasnu zdravstvenu brigu i njegu. I dok se tako zbrinute i zdrave lijepo pripremaju za sljedeći izlazak, molim vas za velikim pljeskom pozdravite našeg poznatog glazbenika, jer će nas sljedećih nekoliko minuta zabavljati Giuliano. Više sam ljubio, živio baš kako ne treba, bila mi je potreba. Kako sebe upropastiti, kako redom sve počastiti, sve mi ravno do neba. Da vidiš me, sve znala bi. Da liječiš me, izbjećiš sve, što budale noću naprave, tjeram srce da zaboravi, mi smo veći od ljubavi. Da vidiš me, sve znala bi, baš bi noćas tako dobro pala. Da liječiš me, izbjećiš sve, što budale noću naprave, tjeram srce da zaboravi, mi smo veći od ljubavi. Davno s tim sam se pomirio, nema druge da te izbriše, još te volim previše. Samo s tobom ja sam htio sve, sad sam tamo gdje ne pripadam, i kad sijam propadam. Da vidiš me, sve znala bi, baš bi noćas tako dobro pala bi. Da liječiš me, izbjećiš sve, što budale noću naprave, tjeram srce da zaboravi, mi smo veći od ljubavi. Da vidiš me, baš bi noćas tako dobro pala mi. Da liječiš me, ispriječiš sve, što budale noću naprave, tjeram srce da zaboravi, mi smo veći od ljubavi. Da vidiš me, sve znala. Da liječiš me, ispriječiš sve, što budale noću naprave, tjeram srce da zaboravi, mi smo veći od ljubavi. Da liječiš me, ispriječiš sve, što budale noću naprave, tjeram srce da zaboravi, mi smo veći od ljubavi. Sam da postojiš, ta ljubav desit će se nama, hrabrija od svih, nebo dragulj proziran. Ja u njega vjerujem, pa te dozivam. Kada pogledam na
jedan život unatrag, sve je tebi vodilo. Ti sve greške moje teške opraštaš, srce se zaljubilo. Ja te ljubim, sedam dana tjedno ja te ljubim, 24 sata dnevno ljubim, i opet mi je sve to premalo. Tobom i snova poludim, ljubim, s tobom napokon se sve dogodilo, nebo je pogodilo. Znao sam da postojiš, da ljubav desiće se nama, hrabrija od svih, nebo dragulj proziran. Ja u njega vjerujem, pa te dozivam. Kada pogledam na život unatrag, sve je tebi vodilo. Ti sve greške moje teške opraštaš, srce se zaljubilo. Ja te ljubim, sedam dana tjedno ja te ljubim, 24 sata dnevno ljubim, i opet mi je sve to premalo. Ja te ljubim, svako jutro dok te budim ljubim, i za tobom i znova poludim ljubim, s tobom napokon se sve dogodilo. Nebo je pogodilo. Ja te ljubim, sedam dana tjedno ja te ljubim, 24 sata dnevno ljubim, i opet mi je sve to premalo. Znova poludim, ljubim, s tobom napokon se sve dogodilo, nebo je pogodilo. Hvala Giuliano, bio je to naš Giuliano s kojim ćemo se posle još malo susreti i družiti. A sada pogledajmo video razglednicu s našim finalisticama, s pripremama iz Rovinja, naravno grada šampiona turizma. Pogledajte.
iznenađenje za vas, kao što je bilo iznenađenje za Angelinu Jolie, kao što je bilo iznenađenje za princezu Karolinu od Monaka, tako ćete vi danas imati mogućnost da malo budete kraj naše lanke, dakle najstarije slovnice. Sad me zanima koja je pobjedila u golfu. Saznali smo što sve slonica jede. Jedan edukativni video, ali prije svega vidjeli smo da je djevojkama bilo krasno u Istri i da su stvarno grad Rovinj i turistička zajednica grada Rovinja domaćini za poželjeti. Tako je. A sve bliže smo kraju, nije još kraj, ima dosta toga. Ali sad će nam se kandidatkinje predstaviti u svečanim haljinama poznatog svjetskog brenda Alice Paris. Pozdravimo ih, dame i gospodo, velikim, velikim pljeskom za naše cure. Ponovimo još jednom gradivo. Pod rednim brojem 1 vidjeli smo Anu Mišan. Pod rednim brojem 2, Josipa Hadrović. Sa brojem 3, Ema Široki. Iza Eme slijedi Ela Štampar, broj 4.
sa brojem 5 večeras nam se predstavlja Marija Horvat. Na pola smo puta pod rednim brojem 6, Ana Lambaša. Pozdravite još jednom pljeskom i Luciju Mišan pod rednim brojem 7. Sam Leonarda Kokanović. Pozdravimo i Korinu Marač, koja večeras nosi broj 9. Broj 10, Irena Jakičić. Pozdravimo Martu Tošić pod rednim brojem 11. Večeras 12. Ana Bakula. Inače, za udoban hod naših natjecateljica zaslužne su cipele austrijskog brenda Hegel. Eto, bile su to još jednom sve naše današnje finalistice. Hvala, djevojke. Treba se sad pripremiti za ove najuzbudljivije trenutke koji su pred nama. Pred nama za početak prva dodjela lenti. Ajmo jedan veliki pljesak, ipak.
Dakle, najprije ćemo... prve dobitnice, prema tome vrlo će biti uzbudljivo. Zlata, reci. Pa najprije ćemo kraljicu osobnosti proglasiti. Kraljicu osobnosti djevojke su odabrale same, međusobno. Lentu će dodijeliti Juraj Mihaljević, kralj hrvatskih vina, vlasnik Iločkih podruma. Kraljica osobnosti je Lucija Mišan. Lucija, čestitke. Čestitke. Molimo vas još jedan pljesak. A sada pozivam gospodina Josipa Grubešu, ministra pravde Bosne i Hercegovine, da uruči lentu kraljici medija. A kraljica medija je... Ana Bakula. Molimo vas pljesak za Anu. Čestitke, Ana. Za uručivanje lente kraljici fotogeničnosti molimo da se pripremi Andrej Schilling, poduzetnik i vlasnik brenda Aquavel Skincare. Eto, gospodin Schilling je spreman, pa nam je samo ostalo reći da je kraljica fotogeničnosti Ema Široki. Iskrene čestitke, a sada pozivamo gospođu Ivanku Rajković, ravnateljicu Poliklinike Medical, da uruči lentu kraljici elegancije. A kraljica elegancije je... Josipa Hadrović. Čestitamo Josipi. E, sada nakon što smo podijelili prve lente, došlo je vrijeme da saznamo tko su ovogodišnjih pet super finalistica. Dio lista, kod gazdarice, normalno. Da, sigurno. Dobro. Smijem ja prvo pročitati. Normalno. Dakle, prva super finalistica večeras je Irena Jakičić. Irena, čestitamo. Čestitamo. Druga super finalistica je... Josipa Hadrović. Čestitke Josipi. Treća super finalistica... Jeste vi to malo pridovikivali kao? Imamo ovdje popis, žiri je rekao svoje. Treća super finalistica večeras nam je Ana Lambaša. Ha, ostalo je još dvije. Dakle, četvrto mjesto pripalo je Ema Široki. Još je ostalo samo jedno mjesto među superfinalisticama. Peta i posljednja superfinalistica večeras je Ana Bakula. Evo ga, ja se nadam da ste svi zadovoljni, posebno na žiri koji je glasovao za ovih pet superfinalistica. Dame i gospodo, ovo je naših top 5 superfinalistica. Ostale djevojke će nas sada nakratko napustiti. Te će nam se pridružiti na ceremoniji proglašenja.
Djevojke, hvala vam i vidimo se uskoro. A sad je na redu prema... Ma plješćite još, imate pravo. Zaslužile su, samo dajte. Ja idem. Ti odmah. Ako smo spremni, sad je na redu po mnogima najzanimljiviji dio večerašnjega izbora. Naime, to je razgovor s članovima žirija. Nadam se da su pitanja spremna. Neće pitanja biti teška i nemojte se bojati. Obično naše kandidatkinje, natjecateljice, boje se najviše naravno ovoga. Dakle, naša prva super finalistica će izabrati jednu kuvertu i pročitati ime i prezime člana žirija. Gospodin Juraj Mihaljević. To je sa takvim strahom rekla. Juraj, molim te, budi pažljiv. Dobar večer svima. Dobar večer. Nalazimo se u ludilu nogometu u svijetu, pa evo moje pitanje je bilo da se možete pozicionirati u nogometnoj reprezentaciji naše lijepe države. Koja bi to pozicija bila i zašto? Dobar večer, hvala na pitanju. Evo, pošto se u mojoj obitelji svi skoro bave nogometom, otac se bavio, braća mi se bave nogometom. Moj brat Đuka je golman i nekako smo dosta slični po karakteru, po osobinama i vidim dosta puta sebe u njemu, zato što sam ja kao mlada bila jako buntovna, težila cilju, imala srce, imala hrabrost, imala tu borbenost ka nekom cilju i vidim sebe na poziciji vratara, jer vratar je pola ekipe i ovoga, on je zadnja linija obrane na golu i gdje oni ne bi mogli kročiti nogom, on ide glavom i srcem i zato je odgovor vratar. Hvala vam. Ja bi tebe za centerfora odmah. Ti bi davala golove. Pogotovo Kanađanima, a nadamo se i Belgijancima. Hvala ti lijepo, hvala na pitanju, Juraj, hvala na odgovoru. Mi idemo dalje. Druga, eto, polufinalistica će izvući kuvertu, da vidimo. Josip Grubeša, imenjak. Evo ga. Dobro večer svima. Lijep pozdrav. Evo, moje pitanje bi bilo vezano za vrijeme u kojem živimo, vrijeme globalnih migracija. Kako bi ti, imenjakinje moja, zaustavila mlade da odlaze iz svoje domovine? Dobro večer svima. Pa evo, prvenstveno bi dala neke veće poticaje mladim poduzetnicima i da u stvari više gledamo na mlade, da što više ljudi ostane u Hrvatskoj i da država gleda na način da ne uzima toliko od njih. Eto. Dobro, ja mislim da je postavljač pitanja zadovoljan, da je ovo dobar odgovor, možda malo diplomatski. Da vidimo treća polufinalistica koja će dobiti, da vidimo kojeg člana žirija. Zvonko Popović. Gospodin Popović. Dobar večer svima. I jedno jednostavno pitanje, zašto mlade djevojke vole poznate face? Smatram da je za svaku djevojku posebno. Ja osobno ih poštujem zato što u njima vidim neku inspiraciju za sebe, ali eto. Da, mislim da su oni zapravo samo neka inspiracija kako ići, kako raditi na sebi i to je većinom to. Možda i prigodno pitanje je bilo zašto vole nogometaše. Bolje pitanje. Yeah, evo vidiš. Evo ga, pljesak, hvala puno. Četvrta, da vidimo, evo izaberi kuvertu jednu, molim te. Ajde, otvori. Ivanka Rajković. Svima. Ja dolazim iz oblasti zdravstva, pa ću tako imat pitanje. Reci nam, kakav je vaš odnos prema estetskoj medicini i medicinskim zahvatima u estetici? Pa ovako, ja mislim da je svaka djevojka lijepa na svoj način,
ali ako ju to na bilo koji način čini sretnom i sigurnijom, svakako preporučam da ugradi nešto ili ide na nešto. Nemaš problema s time? Ne. Biće posla za vas. Hvala puno, evo ga. I mi smo na kraju, eto, posljednja polufinalistica. Kraljice Hrvatske, dobro večer. Odete Sapač. Predsjednica turističke zajednice Rovinja, prekrasnog grada. Hvala lijepa, dobro večer. Evo za kraj najlakše pitanje. Koji je grad proglašen destinacijom godine na ovogodišnjim danima hrvatskog turizma koji su se u listopadu održali u Šibeniku? Mislim da se to podrazumijeva. To bi svakako bio ovaj predivan grad Rovinj u kojem su nas svi savršeno ugostili, u kojem definitivno uživamo i imamo predivno vrijeme naših mladih života. Hvala lijepa. Ja Hvala mislim vama. Da bolji odgovor niste mogli dobiti, a s time se slaže sigurno i direkcija Kraljice Hrvatska i svi mi koji se predivno osjećamo u Rovinju. Veliki pljesak, evo, to je bilo naš 5 polufinalistica Kraljice Hrvatske. Pitanja nisu baš sva bila lagana, kao što si najavio. Zanimljiva pitanja i još zanimljivije odgovore, pa sad molimo žiri da da svoje konačne ocjene. Tako je, molimo od žiri da, ali doista žurno, da ocijeni 5 topersona superfinalistica, a mi ćemo za to vrijeme, dok će naše superfinalistice patit iza backstage-a, uživati u neponovljivoj grupi Feminem.
kreće puni krug. Svaki će puni krug. Svaki put sada biram, biram sebe da sam pored tebe. Nitko tako me ne poznaje, nitko me ne poznaje. Sada biram, biram sebe uvijek pored tebe. Svaki put bi s tobom ponovo, samo da smo zajedno. Hvala naše grupi Feminem koji je ovako lijepo odjeno salon vjenčanica Nikolina. No prije nego što saznamo tko je nova kraljica Hrvatske, bio bi red da zahvalimo glavnim pokroviteljima bez kojih ovakav glamurozan izbor se zapravo ne bi mogao ni održati. A to su grad Rovinj, turistička zajednica grada Rovinja, Kanan, Poliklinika Rotim, Poliklinika Medikol, Poliklinika Veir, Vinarija Iločki podrumi, vjenčanice Nikolina, Aquavel Skincare, Darna, odvjetničko društvo Krajinović i partneri, Zlatarna Dodić, restoran Dario u Rovinju gdje smo uživali u vrhunskim delicijama, te Brioni Pula, službeni prijevoznik direkcije Kraljice Hrvatske. Dragi pokrovitelji, od srca vam hvala. I dok se zbrajaju finalni glasovi, zaplešimo još malo uz plesnu skupinu Mega Blast. Thank you.
beat up, want your bad love. I'ma let my head down now, wanna get down to my favorite track. I'ma let you in real close, I know I couldn't do this right. I'ma do it anyway, I'm kinda wanna lock this down. Wanna beat up, want your bad love. Wanna beat up, want your bad love. Wanna beat up, want your bad love. Nakon ovog sjajnog plesa još ćemo malo i pjevušiti jer volimo da se prže djevojke da ne znamo od koje kraljica Hrvatske. Još jednom pozdravite, molim vas, Đulijana. Predoluju ne na dan, uđem na ta vrata i tebe ugledam. Koliko je prošlo dana, godina, a opet ista ti i opet isti ja. Bez riječi me grliš, a suze padaju. Bez riječi ja te ljubim, a usme pitaju. Gdje smo ono stali, moja ljubavi, kao da se nikad nismo rastali. Kao da je jučer sve to počelo, opet mi se srce tebi otelo. Gdje smo ono stali, moja ljubavi, kao da se nikad nismo rastali. Kao da je jučer sve to počelo, opet mi se srce tebi otelo. Kao ptica koja luta pa kroz tamu doleti, slučajno sam stigo i to se dogodi. Ma koliko je prošlo dana, godina, a opet ista ti i opet isti ja. Bez riječi me grliš, a suze padaju. Bez riječi ja te ljubim, a usne pitaju. Gdje smo ono stali, moja ljubavi, kao da se nikad nismo rastali. Kao da je jučer sve to počelo, opet mi se srce tebi otelo. Gdje smo ono stali, moja ljubavi, kao da se nikad nismo rastali. Kao da je jučer sve to počelo, opet mi se srce tebi otelo. Gdje smo ono stali, moja ljubavi, kao da se nikad nismo rastali. Kao da je jučer sve to počelo, opet mi se srce. U rukama imamo
rezultate crno na bijelo potpisano od predsjednice žirija. Dakle, vrlo skoro saznaćemo ko je kraljica Hrvatske 2022. za kraljicu svijeta. Dame i gospodo, došao je svečani trenutak kad ćemo saznati tko je nova kraljica za 2022. Sve djevojke će nam se pridružiti ovdje na pozornici. Jeste spremne? Prije nego što doznamo tko je kraljica, saznaćemo prvu i drugu princezu kraljice Hrvatske. Dakle, svi smo napeti, pažljivo slušajte. Druga princeza kraljice Hrvatske 2022. godine je... Ana Lambaša. Lentu i svijeće uručit će Zvonko Popović, vlasnik tvrtke Kanan, kralj hrvatskog čipsa. Evo ga, lenta, svijeće, gospodina Popovića. I još nam fali jedan veliki pljesak. Tu je i poklon bom Europskog centra sporta i ljepote DEA u vrijednosti od 15.000 kuna, predsjednica direkcije Natalija Brkić. Sad ćemo proglasiti i prvu princezu koja će u slučaju spriječenosti zamijeniti kraljicu Hrvatske u svim njezinim obavezama. A prva princeza kraljice Hrvatske 2022. godine je Josipa Hadrović. Lentu i cvijeće uručit će joj Odete Sapač, direktorica turističke zajednice grada Rovinja i predsjednica žirija. Tu je također i poklon bon Europskog centra sporta i ljepote DEA u vrijednosti 25.000 kuna, koji će uručiti predsjednica direkcije, gospođa Natalija Brkić. Evo, ja bih molio gospođu Nataliju da ostane s nama na pozornici kako bi u ime direkcije preuzela vrijedne nagrade glavnih pokrovitelja poklon bon Poliklinike Veir u vrijednosti 100.000 kuna uručit će ravnateljica Poliklinike gospođa Vesna Žugović. A poklon bon Poliklinike Medikol u vrijednosti 10.000 eura uručit će ravnateljica Poliklinike Medikol, gospođa Ivanka Rajković. Eto, čestitamo. No, jedna od ove tri preostale prekrasne djevojke ponijet će krunu kraljice Hrvatske. Pa i mi smo već uzbuđeni. Kako je tek njima? Cure, dobro ste? Dobro, ne drže se za ruke. Svaka je koncentrirana na sebe. Dobro. Nije. Dobra, pozitivna energija je među njima. Kraljica Hrvatske 2022. godinu za kraljicu svijeta je... Irena Jakičić. Prvanac. Čestitke za Irenu Jakičić.
lentu i cvijeće kraljici Hrvatske uručit će gospodin Martin Georg Korn, gradonačelnik grada Leonberga iz Njemačke. Izabranoj kraljici predaće prošlogodišnja pobjednica i do par trenutaka unazad aktualna kraljica Hrvatske Lenarta Spajić. Ovo je posebni doživljaj i događaj i očekivanju hoda nove kraljice Irene Jakičić. Veliki pljesak! Napomenimo da je ove predivne bukete zaslužna cvjećarna Flower Shop S, a kraljica će uskoro rezati tortu koju je specijalno za ovu prigodu napravila strukovna škola Eugena Kumičića Rovinj s profesoricom Silvijom Cah. Hvala im, hvala i njoj. I sada još malo poklona. Poklon bon Europskog centra sporta i ljepote DEA u vrijednosti 50.000 kuna uručit će naš istaknuti sportaš, gospodin Novica Bogdanović. Hrvatske na poklon dobiva i dar najbolje zlatarne u Hrvatskoj, zlatarne Dodić, koji će uručiti šarmantni gospodin Paško Dodić. Dragi posjetitelji, dragi poštovani gledatelji, hvala vam što ste i večeras bili s nama. Vidimo se ponovno sljedeće godine na novom izboru za kraljicu Hrvatske, za kraljicu svijeta. Veliki pljesak, imamo kraljicu. Ugodan ostatak večeri. Izbor ljepote Kraljica Hrvatske omogućili su Grad Rovinj, Turistička zajednica Grada Rovinja, Kanaan, Poliklinika Rotim, Iločki podrumi i Poliklinika Medikol.